Dobrodošli u još jednu epizodu CroOpsa i danas ćemo se opet baviti ispitanjem naoružavanja susjedne države, ovaj put Mađarske, budući da je ona pristupila modernizaciji svojih oružanih snaga daleko najozbiljnije i daleko najintenzivnije kad se govori o susjednim državama, a računajući u to i Hrvatsku. Dakle, već sam govorio o njihovom programu modernizacije. Riječ je o programu Zrini 2026, odnosno Zrinski, koji zapravo podiže mađarske oružane snage na jednu sasvim novu razinu, dovodi ih u tehnološku kategoriju možda i najrazvijenijih oružanih snaga u Europi, ne naravno najvećih, ali u svakom slučaju nešto što može služiti kao izuzetna jedna pouka kako se zaista ozbiljno i odlučno moderniziraju oružane snage. Samo kratko da podsjetim, nabavili su 36 helikoptera i to sve od 2018. 24 samovozne haubice PZH 2000, tenkovsku bojnu najnovijih Leoparda 2A7 i posljednje najnovija borbena oklopna vozila pješaštva Lynx KF41. I upravo se želim posebno pozabaviti sa ova dva posljednja, budući da će oni tehnološku razinu mađarskih mehaniziranih snaga dovesti u sam europski vrh. Lynx je borbeno vozilo pješaštva koje je razvio Rheinmetall i prvi put je predstavljeno tamo negdje 2016. godine. Dakle, zaista jedno izuzetno novo vozilo. Natječe se u programu zamjene borbenih vozila pješaštva i u Češkoj i u Australiji, no Mađarska mu je prvi strani kupac. Ona je u tu nabavu krenula, dakle, krajnje ozbiljno, naručila je 218 borbenih vozila za više od 2 milijarde eura. Dakle, nema uopće govora o nekakvim sitnim nabavama od par komada ili par desetaka komada kao što to čine Srbija i Hrvatska, nego se zaista ide sveobuhvatno u ozbiljne nabave. Lynxovi bi trebali biti proizvedeni u Mađarskoj, što sa sobom nosi naravno i benefite za gospodarstvo mađarsko. Verzija koju je naručila Mađarska, KF41, ima tročlanu posadu i može prevesti do 8 vojnika, a ukupna maksimalna težina može biti do 50 tona, što zapravo i prelazi težinu tenkova M84 i ilustrira koliko su moderna borbena vozila pješaštva zapravo teška da bi pružila zadovoljavajuću razinu zaštite posadi i iskrcajnom pješaštvu. Kraj takvog BVP-a krajnje zastarjeli M80 kakve koristi Hrvatska vojska i vojska Srbije sa niti 14 tona težine mogu izgledati samo doista komično. Mađarska vojska je Lynx nazvala Hius, što je zapravo ris na mađarskom, dakle možda i nije toliko maštovito, ali me zapravo podsjeća zašto Hrvatska vojska nema nikakav službeni naziv za svoja borbena sredstva. Mislim, zašto Patriju AMV zovemo po kompaniji koja ju je proizvela, zašto se PZH 2000 nema neki svoj naziv koji je možda malo jednostavniji za izgovaranje, zašto M84 nema neko svoje ime. No dobro, nije nam to tema. Lynx je dakle razvijen na temelju iskustava sa borbenim vozilom pješaštva Puma koje se proizvodi za njemačku vojsku, međutim taj cijeli program se pokazao vrlo kompliciranim i vrlo skupim, pa je ideja bila ponuditi svjetskom tržištu nešto što će biti jednostavnije, modularnije, jednako učinkovito, tehnološki ništa manje napredno, ali priuštivije i dostupnije. I čini se da se u tome u dobroj mjeri uspjelo. Naravno, koliko je priuštivo govoriti o borbenom vozilu pješaštva koje po komadu košta skoro 10 milijuna eura, što je skuplje od mnogih modernih tenkova, ovisi opet o financijskoj perspektivi kupca. No, da je Lynx zaista fantastičan proizvod, svakako jest. Opremljeno je kupolom Lance sa 30 mm automatskim topom, a ima ispregnutu strojnicu od 7,62 mm. Sustav za upravljanje paljbom je naravno digitalan, vrlo napredan, raspolaže se i sofisticiranom elektronikom i optronikom, a raspolaže čak i sustavom za akustičko lociranje hica, odnosno kad se vozilo nađe pod vatrom da može locirati otprilike položaj s kojeg se po njemu djeluje. Kupola se također može opremiti modularnim misijskim sustavima, to mogu biti protuoklopne rakete Spike, sustavi za elektroničko ratovanje ili čak sustavi za lanciranje bespilotnih letjelica. Znatna pažnja je posvećena i sposobnosti maskiranja, odnosno smanjivanja termalnog odraza kako motora, odnosno njegovog ispuha, tako i topa koji se naravno zagrijava prilikom djelovanja, čemu doprinosi njegova obloga.
Vidjeli smo upravo u tekućem ratu u Nagorno Karabahu koliko je oklop ranjiv na bespilotne letjelice, te njegovo uspješno maskiranje dobiva još veću važnost. Lynx je inače modularan i zamišljen je kao osnovna šasija na kojoj se onda mogu izmjenjivati moduli prema potrebama zadaće, od borbenog vozila pješaštva preko oklopnog transportera, sanitetskog prijevoza, zapovjednog vozila itd. I izmjena tih modula bi trebala trajati svega 8 sati. Dakle, niste ograničeni da morate imati više verzija istog vozila, nego možete te verzije izmjenjivati prema potrebama. Oklopni paketi su također modularni, a može se postaviti i sustav aktivne zaštite, odnosno hard kill sustavi koji će presresti i uništiti nadolazeće protuoklopne rakete. Budući da je vozilo zaista vrlo teško, ima i snažan motor od preko 1100 konjskih snaga koji mu omogućava kretanje brzinom od oko 70 km/h. Lynx će dakle biti zaista fantastičan jedan iskorak za mehanizirano pješaštvo mađarske vojske. Mađarska inače raspolaže s 2 mehanizirane brigade, od kojih jedna ima i tenkovsku bojnu u svom sastavu. I dosad su koristile i još uvijek koriste zastarjela borbena vozila BTR-80, prema kojima je Lynx zaista izuzetan jedan praktički kvantni skok u sposobnostima i kapacitetima. Dakle, prošli smo borbena vozila pješaštva koje je Mađarska inače službeno naručila u rujnu, a sada ćemo samo kratko spomenuti ponovno i Leopard 2 A7+. Budući da sam o Leopardu već govorio u jednoj od ranijih epizoda, pa ćemo samo kratko spomenuti dodatne prednosti koje donosi sa sobom ova najnovija verzija tog tenka. Mađarska ih je inače naručila 44 u istom paketu kad je naručila i samovozne haubice PZH 2000. Osnovno mu je oružje top od 120 mm, duljine 55 kalibara, spregnuta strojnica od 7,62 mm, a 2A7 Plus verzija donosi i daljinski upravljanu oružnu stanicu od 12,7 mm sa dodatnim bacačima dimnih kutija. Motor od 1500 konjskih snaga ovoj verziji Leoparda omogućava maksimalnu brzinu od negdje 70 km/h, dakle zapravo jednako kao i Lynx, što znači da će po mobilnosti ove dvije platforme biti odlično uparene. Ideja u razvoju 2A7 Plus verzije je bila da može biti optimiziran i za sukobe niskog intenziteta, odnosno asimetrični rat, ali i za sukobe visokog intenziteta, te se prema potrebi može i opremati dodatnim oklopnim modulima ili modulima za zaštitu u slučaju urbanih operacija i sl. Sustav upravljanja paljbom i elektronika su i dodatno pojačani i zapovjednik i ciljači imaju pristup najnovijoj generaciji termalnih ciljnika, dakle tank ima pune lovac ubojica sposobnosti za razliku od starijih Leoparda 2A4 koji su već isporučeni Mađarskoj, odnosno započela isporuka, no oni će se koristiti prvenstveno za obuku. Leopardi 2A7 Plus će zamijeniti tenkovsku bojnu koja je trenutno sastavljena od tenkova T-72, što će opet biti kvantni iskorak u borbenim sposobnostima. Kad sve ovo postane operativno, Mađarska će imati nesumnjivo tehnološki najnaprednije mehanizirane snage u hrvatskom susjedstvu i ono što posebno treba istaknuti je da mnoge od ovih nabava nisu bile stopirane ili odgođene zbog krize sa koronom, odnosno pripadajuće gospodarske krize. Dakle, Mađarska dobro zna da su prioriteti obrana i tu se nikakve izlike ne koriste, čak ni objektivno zaista globalni problem kakva je ova epidemija. Ugovor od 2 milijarde eura za Lynxove je potpisan dakle u rujnu, a sredinom godine je odobrena i nabava PZO sustava NASAMS, odnosno njihovih raketa AMRAAM-ER. Mađarska apsolutno ne štedi na svojoj obrani i to je segment u kojem se u nju Hrvatska apsolutno mora ugledati. No istovremeno znamo da iz Mađarske dolaze i neke uznemirujuće poruke koje se mogu protumačiti kao i pretenzije na hrvatski teritorij. To je samo nešto što treba ipak imati na umu. Može se zaključiti da će Mađarska po praktički svim elementima imati ili najbolje ili neke od najboljih borbenih sustava u zasebnim kategorijama. Dakle, samovozno topništvo, borbena vozila pješaštva, tenkovi, da se malo opet referiramo na Mađarsku i ugledamo u njezin primjer brige o vlastitim oružanim snagama, jer oni su i bez razornog rata razumjeli i shvatili da je snažna vojska preduvjet ekonomskog, gospodarskog i svakog drugog oblika razvoja i jačanja društva i države. Recite mi u komentarima što mislite o ovim platformama koje Mađarska nabavlja, ali i treba li se Hrvatska brinuti s obzirom na povremeno pojavljivanje ne baš umirujuće retorike što se tiče teritorijalnih pretenzija.